Dobar dan svima. Zahvaljujem na dolasku. Bit ove konferencije za medije je da informiramo uglavnom načelnike, gradonačelnike, župane o objavama 3 javna poziva gdje sredstvima Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja koja su uglavnom skupljena od legalizacije zgrada, da tim sredstvima pomognemo onim općinama koje nemaju dostatne proračune kako bi mogle poboljšati infrastrukturu, komunalnu infrastrukturu i svu ostalu infrastrukturu kako bi unaprijedili standard življenja njihovih građana. 16.2.2018. objavljen je već javni poziv za sufinanciranje izrade prostornih planova jedinica lokalne i područne samouprave, znači za općine, gradove i županije. I prihvatljivi podnositelji zahtjeva za sufinanciranje su općine, gradovi i županije. Radi se o sufinanciranju izrade potpuno novih dokumenata ili izmjene i dopune prostornih planova županija ili grada Zagreba, prostornih planova uređenja gradova i općina, generalnih urbanističkih planova, urbanističkih planova uređenja i detaljnih planova uređenja. Raspoloživa sredstva su 3.100.000 kuna i rok za podnošenje je zahtjeve 30. rujna, a ministarstvo sufinancira do 50% troška izrade tih planova ili izmjena planova. Najbitnije u svemu je pomoći općinama, gradovima i županijama da što kvalitetnije planiraju i upravljaju prostorom radi očuvanja prostora kao važnog zajedničkog resursa i radi omogućavanja razvoja, jer bez kvalitetnog upravljanja prostorom nema ni investicija. Danas će biti objavljena još 2 poziva. Jedan je za sufinanciranje projekata sanacije klizišta. Radi se, prihvatljivi podnositelji su općine i gradovi, a donosi se u cilju sanacije i sprječavanja štetnih posljedica klizišta. Radi se o sufinanciranju i izrade projektne dokumentacije i izvođenje radova na sanaciji klizišta. Biće otvoren do 31. prosinca. Realizacija će biti do 31. prosinca, a otvoren će biti natječaj 30 dana. Udio ministarstva u sufinanciranju je do 80%. Raspoloživa sredstva koja imamo su 10 milijuna kuna. Cilj ovog programa je spriječiti ugrožavanje života ljudi i imovine na osjetljivim područjima gdje su klizišta, ali i omogućiti dostupnost građanima dolaska do svojih kuća i do svojih gospodarskih objekata. Sljedeći poziv je poziv za sufinanciranje projekata gradova i općina za poticanje razvoja komunalnog gospodarstva i ujednačavanje komunalnog standarda u 2018. godini. Radi se o 40 milijuna i 100.000 kuna. To je visoka svota. Maksimum koliko može dobiti općina ili grad je 450.000 kuna, a može prijaviti maksimum 2 projekta. Bit ovog sufinanciranja je podizanje kvalitete komunalne infrastrukture i ostale infrastrukture kako bi građani mogli bolje i kvalitetnije živjeti. Uglavnom je sufinanciranje do 80%, ali prema indeksu razvijenosti, prema stupnju razvijenosti se definira postotak sufinanciranja koji može biti za prvu kategoriju i do 80%. Time pomažemo više onima u ruralnim krajevima, a sufinanciramo samo prvih 6 indeksiranih općina i gradova, znači od 1. do 6. razine. 7. i 8. ne sufinanciramo. Uglavnom se radi o asfaltiranju nerazvrstanih cesta,
o dogradnji vrtića, o dogradnji ambulanta, o sufinanciranju svega onog što je stvarno potrebno građanima u općinama i gradovima. Tu je javna rasvjeta, tu su sportska igrališta, tu su obnavljanje domova, vatrogasnih, sportskih slačionica, svega što treba, sve se može prijaviti što je potrebno općinama i gradovima. Rekao sam, znači 40 milijuna i 100 tisuća kuna je osigurano. Od danas, u sljedećih 30 dana je rok za podnošenje prijava. Sve prijave se podnose Ministarstvu graditeljstva i prostornog uređenja, a svi natječaji su objavljeni na našim internetskim stranicama. Lani smo isto imali takav natječaj i uložili smo 41 milijun kuna, gdje su isto općine i gradovi, načelnici i gradonačelnici bili izuzetno zadovoljni tim mogućnostima sufinanciranja. Ja bih još samo napomenuo da je i izmjenama nekih zakonskih akata omogućeno u ovoj godini povećanje proračuna općinama i gradovima koji imaju izuzetno male prihode po stanovniku, tako da će i time se pomoći tim malim općinama, uglavnom u ruralnim krajevima, kako bi mogli zadovoljiti sve one osnovne potrebe svojih građana. Hvala.